O kontroverznoj znanstvenici razgovaramo s profesorom doktorom Slavenom Leticom. Profesore, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Neki tvrde znanstvenica, neki kažu kvazi znanstvenica. Što vi mislite? Ona je u formalnom smislu znanstvenica, doktorirala je, završila je fakultet novinarstva i komunikologije. Znači ona je znanstvenica, mogla bi komotno raditi na fakultetu političkih znanosti u Zagrebu. Ja se ne sjećam, ne znam da li se vi sjećate da su studenti ovako burno reagirali tijekom jednog predavanja. A prije svega kad pozovete jednu stariju gospođu u goste na svoj fakultet, onda je tretirate kao domaćin. Znači, kad pozovete jednu, za nju se može kazati da je socijalni ili društveni konzervativac, ona zastupa stanovite stavove i o spolnosti, i o životu, i o eutanaziji, porođaju, znate šta od nje možete očekivati, onda trebate osigurati ili dijalog, ili uvažavati njene stavove. Ja mislim da je inače moj prijatelj, dragi čovjek, Nenad Zakošek, pogriješio dodvoravajući se studentima koje je usput nazvao na engleskom dječicom. Nije se ponašao kao dekan, kao domaćin, kao muškarac jedne žene koja danas ima 78 godina i koja je potegnula iz Njemačke i on je pozvao, odnosno njegove kolege. Ali evo, naravno, službeni, oficijalni pozivatelj, gospođa Reisman je HDZ. Mislite li da je HDZ napravio ovim dobar potez ili možda nekakav autogolčak? Pa to je testiranje. Znate, u posttotalitarnim ili u društvima nakon jednoumlja mora postojati nulta snošljivost prema nesnošljivosti. Mene je danas šokiralo da recimo tri stranke, Hrvatska narodna stranka koja se zove čak i strankom liberalnih demokrata, SDP i Hrvatski laburisti se protive pravu te žene da uđe u Hrvatski sabor. Hrvatski sabor odražava pluralitet hrvatskog društva i dobro je čuti tu drugu stranu. Profesore, kako komentirate reakciju studenata, dakle političkih znanosti? Riječ je uglavnom o ljudima koji nisu stariji od nekih 21, 22 ili 23 godine. Dakle, sve su to djeca nekako rođena u Hrvatskoj, ne za vrijeme bivše Jugoslavije. Kako komentirate tu njihovu reakciju? Prije svega, cura koja je postavila pitanje ili imala nekakav mali predaje, govori savršeni engleski jezik. Studenti su se ponašali kao što se trebaju ponašati mladi ljudi. Nije uopće problem u studentima, nego problem je kako se tretira nekoga koga ste vi pozvali u goste. I onda gotovo ga prebijete tamo. Da. U goste je gospođa Reisman također pozvana i u Sabor. Kako komentirate ovo odbijanje većine zastupnika da uopće nastupi tamo? Pa ja mislim da je to loše. Ovo je prigoda da ja apeliram kao bivši saborski zastupnik da Sabor ima otvorena vrata prema svim ljudima, prema svim uvjerenjima u Hrvatskoj. Kao i u Americi, znate, neki dan je bilo jedno veliko istraživanje koje pokazuje da na američkim sveučilištima u akademskoj zajednici samo je 6% glasača demokratske stranke i 94% republikanske stranke. Kod nas je ta neravnoteža u korist ljevice u akademskoj zajednici tako velika da treba omogućiti i čuti drugo mišljenje. Profesore, kad sve zbrojimo i oduzmemo sve ove stavove od gospođe Reismana, mislite li vi da je ona pozitivna osoba ili možda suprotno toga? Ne, ona zastupa, ona omogućava raspravu. I ako ste vidjeli, nije izgubila živce. Osim toga, koliko su neobrazovani ovi saborski zastupnici, pokazuje to što su jednu židovku optužili da ona negira holokaust. To je gotovo apsurdno. Evo, Željko Reiner, koji je također hrvatski židov, s pravom je ljut. Znači, mi moramo najprije imati neko znanje, poznavati činjenice da bi o tome mogli imati mišljenje.